O važnosti mentalnog zdravlja učili su kroz projekt Erasmus+, Health Talks u Novoj Gradiški mladi ljudi okupljeni iz 6 europskih zemalja. Najbitnije su naučili, sve probleme lakše je svladati uz pomoć drugih. Možda je nekome u Novoj Gradiški bilo pomalo čudno vidjeti mlade ljude kako šetaju parkom zavezanih očiju ili hodaju za nekim tko ispred njih pucketa prstima kako bi im pokazao smjer, ali ne i mladima koji su kroz nekoliko aktivnosti ukazali kako je prepreke lakše savladati uz pomoć drugoga. Na primjer, kako je hodati u mraku, ali i vjerovati drugima koji im žele pomoći. I think it's a really great project because it's a topic that the society needs to think more about and give more visibility, and this certainly does that. Bilo je lako kretati se uz pomoć Pabla. Ovo je odličan projekt koji pokazuje da društvo mora imati više osjećaja za ljude koji imaju neki od problema i kojima je potrebna pomoć. Ovakva spoznaja pomaže nam da bolje shvatimo i znamo kako pomoći ljudima koji imaju poteškoća s mentalnim zdravljem. Upravo mentalno zdravlje bilo je tema projekta kojim se željelo ukazati koliko ga zanemarujemo u svim njegovim oblicima i pojavnostima, ali i koje je i vrlo često stigmatizirano u našem društvu s naglaskom na male sredine. Glavna svrha ovog projekta je povećati svijest o važnosti mentalnog zdravlja u cjelokupnoj slici zdravlja s posebnim naglaskom na mlade. Sad unutar te svrhe razvili smo i 4 specifična cilja koja želimo postići kroz 6 mjeseci ovog projekta, a to je unaprijediti znanja i usvojiti neke nove vještine koje su potrebne za brigu za vlastito mentalno zdravlje, ali i nekako potaknuti bolje mentalno zdravlje u svojoj okolini, a u skladu s tim i razviti neke proaktivnije stavove kako za brigu za mentalno zdravlje, tako i za aktivnije sudjelovanje u lokalnim zajednicama. So this project is about mental health, and when it comes to mental health, one of the most important parts in mental health is trust. So this activity is more about trust, how to trust each other. Povjerenje je jedna od najznačajnijih stavki mentalnog zdravlja i ove aktivnosti tome su posvećene. Uče nas da vjerujemo jedni drugima i koliko je bitno da uvijek uza sebe imamo nekoga tko ima empatiju i kome vjerujemo. Bodovaljci i udruga Studio B, koja u njima djeluje, odlučili su se za provedbu ovakvog projekta kao mala zajednica koja će nakon provedbe imati potencijal za postizanje neke društvene promjene. 6 dana projekt se provodi u našem kraju. Kod nas se mladi suočavaju sa vrlo velikim nedostatkom psihološke potpore. Nažalost, ne postoji u većini škola, ne postoji stručna služba, ne postoje psiholozi. Ako postoje, jako su podkapacitirani s obzirom na broj učenika. Također, u bolnici, lokalnoj bolnici, postoji jedan psiholog koji je apsolutno za sve skupine, dakle nema specificirano za mlade, a s druge strane mladi se suočavaju sa vrlo visokim pritiskom škole, roditelja, društva, društvenih mreža i tako dalje, tako da se zaista suočavaju sa raznim psihološkim stanjima koja nisu dobra za njih i mislimo da će im ovaj projekt biti od jako velike koristi, zato što vjerujemo da će oni koji su sudjelovali u ovom projektu podijeliti ta stečena znanja i vještine sa svojim prijateljima iz razreda, iz škole, iz okruženja. Kada pričamo o mentalnom zdravlju, to ne znači sam nedostatak neke psihičke bolesti. Mentalno zdravlje je puno širi konstrukt koji uključuje zadovoljno življenje i ispunjavanje svih svojih potencijala. Dakle, mentalno zdrava osoba je osoba koja živi zadovoljno sa sobom i sa svojom okolinom i koja toj okolini može doprinositi na kvalitetan način. Jako je dobra stvar što nas ima puno iz različitih država i dijelimo jedni s drugima različite kulture, različita mišljenja, razgovaramo na engleskom jeziku svi zajedno, što je super jer tako stječemo još više znanja. Družimo se, svi smo otvoreni jedni prema drugima, odlična stvar za mlade, odlična stvar za upoznati i stvoriti nešto novo i naučiti nešto novo, jel? Mladi Dragalića trude se što više družiti i ne misliti o ratnom vremenu. Žele opstati i živjeti zajedno kao što su to živjeli njihovi roditelji. Stigme ostaviti iza sebe. Anita u svome mjestu poznaje osobu koja ima problema s mentalnim zdravljem.
Pokušavamo biti što više otvoreni s tom osobom, pomoći je zapravo, jer takve osobe ne zaslužuju da ih se potiskuje. One znaju svoje vrijednosti, a znaju i to što imaju, zapravo tu manu, tu bolest, i mi pokušavamo na sve načine pomoći toj osobi i biti s njom što više, da joj bude što lakše, jer takve osobe trebaju društvo i razgovor. O mentalnom zdravlju kroz Erasmus Plus projekt Health Talks nove spoznaje dobilo je 36 mladih iz Hrvatske, Danske, Grčke, Litve, Španjolske i Švedske.